it like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored again? Vani zimulja. Opet kasnim. Idem po lektiru i opet je srijeda i opet kasnim. Nema veze. Srijedom ide smeće. Stanje u prometu. Danas nije gužva. 9:57. Nema gužva. Ali znaš s kojom se životinjom igraju Cerničani? Počinje sa š. Šćukom. Jel ide šef? Moj prijatelj Matija je probušio gumi. Dobrodošli u još jednu scenziju. Proteklog sam tjedna pročitao knjigu Tajnu Rhonda Byrne. Zapravo nisam je pročitao, već sam je prolistao. Rhonda Byrne, australska je spisateljica i producentica, rođena je 1951. godine i prije nego se proslavila knjigom Tajna, radila je kao izvršna producentica za televiziju. Nakon smrti oca 2004. godine Rhonda je postala depresivna. Uvid u tajnu dobila je iz 100 godina stare knjige koju je poklonila kćer, Znanost bogaćenja. Knjiga je koju je 1910. napisao Wallace D. Wattles. Potaknuta sadržajem pročitanog dijela, Rhonda je očito odlučila i sama napisati knjigu. Tajna o kojoj govori u knjizi Tajna je zakon privlačnosti. Što zračiš, što privlačiš, ono si što misliš. Ako nešto vidiš u mislima, držat ćeš to i u rukama. Misli postaju stvarne i ostale slične izreke opisuju zakon privlačnosti. Zakon privlačnosti je pseudoznanost. Rhonda smatra da su ga pojedini uspješni ljudi poznavali i koristili za postizanje vlastitih ciljeva, te imenuje neke od pojedinaca, a to su Platon, Shakespeare, Newton, Beethoven, Edison, Einstein i ostala ekipa. Kako kaže, poželjela je da svi ljudi dobiju priliku čuti za tu uzvišenu tajnu, pa je odlučila snimiti film i napisati knjigu Tajna i prema nekim procjenama uprihodit oko $300 milijuna. Ako me razumiješ. Knjiga je koncipirana na način da je autorica okupila 29 osoba, što živih, što mrtvih, i pomoću njih i njihovih izjava otkriva tajnu zakona privlačnosti i alata kojima se potrebno koristiti kako bi nam zakon privlačnosti poslužio za ostvarenje vlastitih želja. Zakon je privlačnosti svela na sljedeće. Dominantne su misli one koje se najčešće i manifestiraju. Ljudski organizam, poput televizijskog odašiljača, svojim mislima odašiljete frekvenciju i želite li promijeniti nešto u životu, morate promijeniti frekvenciju promjenom misli. Sadašnje misli oblikuju budući život. Neki od alata za uspješno korištenje
zakona privlačnosti za vlastite ciljeve bili bi zahvalnost, vizualizacija i očekivanja. Kroz knjigu je po poglavljima prikazana i primjena zakona privlačnosti u područjima kao što su zarađivanje novca, odnosi i zdravlje. Po mom mišljenju, Ronda je ovo dosta loše upakirala. Ne sviđa mi se način na koji je predstavila zakon privlačnosti. Vjerujem da ima puno boljih knjiga na istu temu. Rekao bih da je ovo bio jedan zanimljiv poduzetnički pothvat kreiranja dokumentarnog filma i knjige, a zatim i nekoliko nastavaka knjige, koji je definitivno rezultirao financijskim uspjehom, ali i podijeljenim mišljenjem čitatelja o kvaliteti sadržaja. Čitao sam malo recenzije i komentare. Određeni dio publike smatra korisnim ovu knjigu i dokumentarac, dok drugi dio publike sve ovo smatra prevarom. Naišao sam na 2 komentara koja sam izdvojio kao objektivna. Osobno ne preporučam knjigu. Ako te zanima zakon privlačnosti, preporučio bih ti da eventualno malo prosurfaš po internetu i nađeš neke bolje izvore. Za kraj, zakon privlačnosti nije nikakva tajna, barem nije bio u vrijeme kad je ova knjiga nastala. Sigurno je da su filmom i knjigom popularizirali zakon privlačnosti. Po mom mišljenju, kvaliteta marketinga i prodaje nadmašila je kvalitetu sadržaja knjige. Dokumentarac još nisam pogledao, pa ga neću suditi na temelju knjige, ali nakon što sam pročitao, odnosno više prolistao ovu knjigu, sumnjam da ću trošiti svoje vrijeme na Rondu Byrne. I nema ocjenjivanja, a bome nema ni ali. Ovo je bio distrek na Rondu Byrne. Idemo u izvlačenje dobitnika 5. po redu nagradne igre. Natječete se za ovaj tu crtež i sretno vama koji ste igrali, ima vas 7. Krećemo, nije da nećemo. Čestitam, Filip Šišić je osvojio crtež. Ovo je ovaj crtež koji je osvojio. Filip vjerno prati videe iz inozemstva i lijep pozdrav iz Osijeka u Njemačku. Pozdrav Stipe, evo samo da ti javim da je Napoleon stigao u Trn, jest da je malo zaledio, ali ćemo ga ugrijati i naćemo mu neko dobro mjesto. Hvala ti na podršci i veliki pozdrav za tebe i podrška za tvoj kanal. Pozdrav! Mali update za kraj. Promjena plana, sticenzije će izlaziti jednom mjesečno, svaki tjedan ću koji do sad izbacivati po jedan video, samo sticenziju ću iz videa izbaciti i ostaviti za kraj mjeseca i dalje ću svaki tjedan čitati po jednu knjigu, a onda na kraju mjeseca napraviti pregled pročitanih knjiga. Zašto sam donio ovu veliku životnu odluku? Iz prostog razloga, imam još par ispita na faksu za položit, pa čisto da si malo rasteretim snimanje ovih sticenzija me malo mentalno istroši, pa ću se malo sačuvati i više posvetiti učenju. Vidimo se svakak. Bok, bok.